Da, ali moraš tam. Dečki, znate koliko struje trošite? Evo može? Se spremno? Možemo probati još malo kasnije. U svakom slučaju, dakle, Teslu predstavljamo sa njegovim iznimnim izumima. Međutim, ne smijemo zaboraviti niti na druge izumitelje iz tog vremena. Tu je Franjo Hanaman koji je radio na tome da poboljša žarulju, pa je uz pomoć volframske niti učinio da žarulje puno dulje traju. Tako da ga zovemo ocem treće smjene, jer je, eto, možda na žalost svih nas omogućio taj takozvani noćni rad, odnosno rad u trećoj smjeni. Ovdje predstavljamo nešto što je nama Hrvatima možda dosta nepoznato, a to je otac naftne industrije, Antun Vučić, koji je praktički omogućio Sjedinjenim Američkim Državama da postanu predvodnik u samom crpljenju nafte. Antun Vučić je se bavio, znači, naftnim bušotinama i u jednom trenutku je došao do velike količine nafte koje je trebalo usmjeravati jer je ona šikljela je iz samog tla nekontrolirano. Znači, to je bila nafta s kojom se ništa nije moglo raditi. Tako da on izumio jedan takozvani preventer ili kako ga u Americi zovu Christmas tree zbog svog oblika koji je posjećao na božićno drvce. Pa smo sa Naftnog biološkog fakulteta uspjeli dobiti ovaj model tog preventera kao i ovaj dio koji se onda na popu to rijetko s kojim se kopa sama nafta. Evo ovdje možete vidjeti i samu pravu grafiku naftu da bude malo slikovitije. Evo, možemo s ove strane doći do našeg velikog izumitelja pekare, koji nam je naravno poznat koji izumio svoje mehaničke olovke. Međutim, mi smo ga htjeli malo predstaviti i kroz neke druge izume, budući da on ima 80 patenata pod kojima se može potpisati. Pekara ove godine slavi 150 godina rođenja, tako da nam je iznimno drago da možemo prikazati mu zaista bogatu privatnu kolekciju samih tih kemijskih olovaka, ali ako se približite malo ovdje, vidjet ćete da predstavljamo i jedan brand koji nam možda nije dovoljno poznat, to je brand Edison Bell Pekara. Možemo to tako kolokvijalno reći da je sami Pekara bio tolika faca da je i Edison htio surađivati s njima, s osim svih zajedničkih brand koji se tiče upravo gramofonskih ploča. Znači, Pekara se zanimao za poboljšanje zvuka gramofonskih ploča, pa je radio na samom materijalu tih gramofonskih ploča, ali i na njihovim igrama i bio je toliko uspješno da je sam Edison htio s njim surađivati, pa ćete vidjeti dakle ovdje i same ploče na kojima piše baš Edison velika hvala, kako sam već rekao njihov zajednički brend. Ovdje je naravno cijeli niz eksponata koji se tiču narukvera, mehaničkih, kemijskih, možete ovdje vidjeti i same pekarine patente koje je prijavljivao. I tako jedan mali pod navodnike model pekare koje su nam izradili na Akademiji likovnih umjetnosti. Dolazimo do znanstvenika koji je praktički možda i najpoznatiji danas, čije se ime često spominje, naravno za našu žalost, a to je Andrija Makulovičić, koji je utemeljitelj moderne seizmologije. Međutim, za Andrijom Makulovičića je manje poznato da se bavio i meteorologijom, ali i da se bavio pokušavajući naravno vrijeme, on je ustanovio i takozvanu službu točnog vremena. Radio je na Griču Prokritu, on je ona zgrada, znači osnovno šetalište koja je sada bilo ono zgrada u potresu i znamo je u
80 u Zagrebu. Znači, taj veliki pođer, znam da je za cijeli Zagreb, pogotovo